Arević, vojnik David Popić i vojnik Mario Bot. Pripadnicima ratne brigade Gromovi na 30 godina od njihovog osnutka. Koristim priliku izraziti našu neizmjernu zahvalnost za sve ono što su uradili u Domovinskom ratu, u oslobođenju i obrani domovine, sudjelujući u svim ključnim operacijama u domovini. Vojnikinje, vojnici, dočasnici i časnici, čast mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje, danas sa vama, polaganju vaše zakletve. Čitanje spomenice i prisege, mi smo čuli nekoliko značajnih riječi. 30 godina ustrojavanja udarne brigade Gromovi, hrvatski branitelji koji su se prije svega pokazali na svim ratištima. Danas ste položili prisegu, slušao sam riječi te prisege. Svaka postrojba ima svoju, malo drukčiju prisegu, ali opet u onoj srži, u onoj žili istu. Vratit ću se na riječi te prisege za minutu, dvije. Mi smo moderna vojska, vojska demokratske države, države ravnopravnih građana, koja sudjeluje u međunarodnim misijama danas. I u tome ćete sudjelovati domovina Hrvatska, domovini vjerni.